Dobrodošli nazad na naš kanal. Danas ćemo razgovarati o nečemu što je zaista važno u životu, a to su pravi prijatelji. Mnogo puta čujemo izreku da su pravi prijatelji kao zlato, teško ih je pronaći. Ali kad ih pronađemo, shvatimo njihovu pravu vrijednost. Pravi prijatelji nisu samo oni s kojima provodimo dobre trenutke, već su tu i kada nam je teško. U ovom videu ćemo istražiti nekoliko ključnih osobina pravih prijatelja. Iskrenost. Pravi prijatelji uvijek će vam reći istinu, čak i kad može biti teška. Iskrenost je osnova svake snažne prijateljske veze. Kada imate iskrene prijatelje, znate da ne skrivaju svoje mišljenje, čak i kad nije popularno. To znači da se možete osloniti na njih da vam kažu kad pogriješite, ali isto tako i da vas podrže u odlukama koje su ispravne. Iskrenost stvara duboko povezane veze jer znate da je vaš prijatelj uvijek otvoren i transparentan s vama. Pored toga, pravi prijatelji ne sude, već pružaju podršku i razumijevanje čak i kada nisu saglasni s vama. Iskrenost stvara prostor za rast i razvoj jer omogućava konstruktivne razgovore koji doprinose jačanju veza. U konačnici, prava iskrenost u prijateljstvu donosi osjećaj sigurnosti i povjerenja, čineći vašu vezu nevjerojatno vrijednom. 2. Podrška. Kada prolazimo kroz teške trenutke, pravi prijatelji su tu da nas podrže. Oni su ramena na kojima možemo plakati i ruke koje nas podižu. Podrška u prijateljstvu ne znači samo riječi utjehe, već i konkretne akcije koje pokazuju da nam žele pomoći. Pravi prijatelji ne bježe od izazova i ne okreću se kada se suočavate s teškoćama. Umjesto toga, oni su uz vas kroz sve uspone i padove, nudeći podršku koja je neprocjenjiva. Biti podrška znači slušati, razumjeti i biti prisutan čak i kada riječi nisu dovoljne. Prijateljstva koja se grade na uzajamnoj podršci često su najčvršća jer znate da možete računati na svog prijatelja kada vam je najpotrebnije. Ako imate prijatelje koji su uvijek uz vas, ne samo kada je sve sjajno, već i kada je teško, znate da ste blagoslovljeni pravim prijateljstvima koja su neprocjenjiva u životu. 3. Pouzdanost. Prijatelji na koje možemo računati su neprocjenjivi. Pouzdanost je temelj svakog jasnog i čvrstog prijateljstva. Kada znate da se možete osloniti na svog prijatelja, to stvara osjećaj sigurnosti i povjerenja. Pouzdani prijatelji su prisutni u vašem životu i kada stvari nisu savršene. Oni drže svoje obećanje i pokazuju dosljednost u svojim postupcima. Pouzdanost se ne gradi samo kroz dobre trenutke, već se najviše očituje u izazovima i teškoćama. Kada prolazite kroz teške trenutke, pouzdani prijatelji neće vas napustiti i umjesto toga bit će uz vas, pružajući podršku i riječi ohrabrenja. Pouzdanost stvara osjećaj zajedništva i čini da se osjećate da niste sami. Ako imate prijatelje na koje se možete osloniti u svakom trenutku, imate blago koje se ne mjeri materijalnim stvarima, već snažnim vezama koje rastu kroz povjerenje i dosljednost. Pouzdani prijatelji su poput stijene na koju se možete osloniti, čak i kada se sve drugo trese. 4. Razumijevanje. Pravi prijatelji nas razumiju čak i kada ne izgovorimo svoje misli na glas. Njihova prisutnost je dovoljna da nas umiri i osjećamo se prihvaćeno. Razumijevanje u prijateljstvu znači da vaši prijatelji poznaju vaše snove, strahove i radosti. Oni nisu samo prisutni u fizičkom smislu, već su i emocionalno prisutni, spremni slušati i razgovarati o onome što vas muči. Kada imate prijatelje koji vas razumiju, osjećate se manje usamljeno u svojim mislima i osjećajima. Oni su tu da vam pruže perspektivu, podršku i, kad je potrebno, nježnu kritiku kako biste rasli kao osoba. Razumijevanje također znači da se prijatelji ne sude jedni drugima. Svi mi smo jedinstveni sa svojim vlastitim iskustvima i izazovima i pravi prijatelji cijene tu raznolikost. Kroz razumijevanje, prijateljstva postaju dugoročna veza koja se razvija i raste kako prolazimo kroz različite faze života.
Ako imate prijatelje koji vas stvarno razumiju, cijenite tu bliskost i duboko povezivanje koje čini vaše prijateljstvo posebnim. 5. Zajedničke vrijednosti. Prijateljstvo se često gradi na zajedničkim vrijednostima i interesima. Kada dijelimo slična uvjerenja, lakše je održavati snažnu povezanost. Zajedničke vrijednosti često djeluju kao temelj koji podržava prijateljstvo u teškim vremenima. Kada imate prijatelje s kojima dijelite iste temeljne vrijednosti, osjećate se podržano i razumijevano na dubljem nivou. Ovo ne znači da prijatelji moraju biti identični i naprotiv, različitosti često obogaćuju prijateljske odnose. Međutim, kada dijelite osnovne vrijednosti, lakše je razumjeti jedni druge, a prijateljstvo postaje trajnije i jače. Prijatelji sličnih uvjerenja često podržavaju vaše ciljeve i ambicije, te vas potiču da rastete zajedno. Ovo zajedništvo osnažuje veze i čini prijateljstvo izdržljivim kroz različite izazove. Ako imate prijatelje s kojima dijelite zajedničke vrijednosti, cijenite tu duboku povezanost koja čini temelj vašeg prijateljstva izuzetno čvrstim. Ovako završavamo razgovor o ključnim aspektima pravih prijatelja. Kako vi prepoznajete prave prijatelje? Podijelite svoje misli i iskustva u komentarima ispod. Ako vam se video svidio, ne zaboravite ga lajkati, podijeliti i pretplatiti se na kanal kako biste bili u toku s budućim temama. Hvala vam na vašem dragocjenom vremenu i podršci. Vaša iskustva i komentari čine ovu zajednicu posebnom. Ako imate neku temu o kojoj biste željeli da razgovaramo u narednim videima, slobodno je predložite. Vidimo se u sljedećem videu s novim zanimljivim temama. Do tada, čuvajte se i nastavite graditi ta posebna prijateljstva koja čine život bogatijim. Hvala još jednom i vidimo se uskoro. Ako uživate u ovakvim temama, ne zaboravite se pretplatiti na kanal, ostaviti like i podijeliti video sa svojim prijateljima. Hvala vam što ste tu i vidimo se u sljedećem videu.